drugi po redu, advent u Garčinu već je postao nadaleko poznat. Svake subote ovoga adventa, središte općine bilo je odredište mnogima, mladima i onima nešto starijima. A okupiti mještane i goste glavni je cilj cijele inicijative. Mi smo zadovoljni, po drugi puta smo organizirali advent u Garčinu, 4 subote adventske, znači sa paljenjem svijeća i sa jednim zajedničkim druženjem. Ovu četvrtu nedjelju očito ono što smo htjeli i čemu težimo da smo ostvarili. Vidite ovdje, znači, jedno zajedništvo, jedno obiteljsko druženje, što nam je bio cilj, da nam dođu nam obitelji sa djecom, da se družimo, da u veselju i radošću dočekamo Božić, evo to se ostvarilo. Adventski sajam bio je dobra prilika za kupovinu poklona ili ukrasa za božićno drvce. Na svom štandu u stvari ispred kuda seljačka sloga Zadubravlje, evo rukotvorine koje radimo. Boce koje su oslikane, šta će drugo nego sa šljivama, isto tako čašice, pa evo ove kutije ukrasne koje su, evo, za nakit. Slike koje su rađene tehnikom pergamanu, to je jedna posebna tehnika, evo ove naše tasne koje su rađene tehnikom dekupaža, oslikane, evo, bočice oslikane. Na štandu izlažemo od heklanog svega i svačega. Sve smo kreativne mame radile, skupljamo priloge za obnovu vjeronaučne dvorane u Garčinu, gdje nam djeca idu u malu školu. Imamo svega, svakakih rukotvorina, svega. Imamo raznih rukotvorina, od drveta, češera, jaslica, kolača, tako, vijenaca, adventskih kućica, tako, sve ručni rad. Posjetitelji adventa u Garčinu nisu skrivali oduševljenje cijelim događanjem. Mislim da je ovo još puno, puno ljepše nego ono što je bilo prijašnjih godina. I evo, na zadovoljstvo svih nas mještana Garčina, vidim jako puno ljudi sa strana. Mislim da je ovo jedan zaista lijep događaj ovdje kod nas u Garčinu. Super, odlično da se ljudi druže, inače se ljudi slabo druže, meni je ovdje prekrasno. Vatromet je bio predivan. Specifičan je po ovom svemu, ukrašenom, po ljudima. Kuhano vino koje pijemo. Prekrasno sve. Jako je lijepo i lijepo je to da se dešava u našem selu i prekrasno je. Sve, oduševljeni smo. Super. Lijep doživlja i to je to. I za djecu i za odrasle, za sve. Zajedništvo. Jer se ovdje ne pita koje političke stranke, ni tišta, jedno zajedništvo ljudi, to je to. Vrhunac večeri ponovno je bio vatromet. Najbolji do sad, najbolji. Vjerovatno možda i na županiji najbolji. Prekrasno je, mi smo iz Andrijevaca, u Andrijevcima je lijepo, ali u Garčinu je najljepše, zaista. Po čemu je ovaj advent specifičan? Po vatrometu, po bezbroj svječica i lampica, po dobrom kuhanom vinu, kao što vidite. Načelnik je zadovoljan stanjem na području općine. Kaže, gospodarska situacija se popravlja, a događanja poput adventa samo jedan od načina kako poboljšati život mještanima. S obzirom situacija kakva je i da smo prošli ono možda što je najgore, to je bilo iseljavanje, znači da kad zbrojimo, oduzmemo što imamo, evo, pokušavamo da ono što je ostalo, da bar se osjeća lijepo, ugodno, da ne bude advent samo u Zagrebu, u Brodu, da oni mogu ovdje i u manjim sredinama, kako u Garčinu, tako i u drugim općinama, da mogu doći, da mogu vidjeti, doživjeti trenutke adventa, dočeka Božića. Još jedna lijepa adventska priča u Garčinu došla je svome kraju, a svi s nestrpljenjem čekaju iduću.